Ja sam Petra, imam 24 godine i kao i svi drugi, volim se puno smijati, ali imala sam jedan problem koji me u tome dosta sprečavao, a to su bile akne. Moj problem s aknama je došao upravo zbog hormonalnog poremećaja i problema sa hormonima, što mi je zapravo otežalo cijelu situaciju tim više jer sam morala na apsolutno svim frontama promijeniti način razmišljanja, prehranu, kozmetiku i sve što sam do tada znala. Nisu me ljudi direktno zadirkivali, ali mislim da je najveći problem kod ljudi koji nemaju akne to što zapravo ne razumiju što znači da istakneš nekome jao, vidi si prištić ili vidi kako ti je koža, tekstura kože. Naprimjer, pri izlascima u grad sa prijateljicama uvijek će tu biti šminkanja skupa i osobu s aknama ili ti ga mene tada je bilo neugodno doći ne našminkana već. Tako da je to bio jedan veliki teret u cijelom zapravo životu i nisam se osjećala apsolutno nikako dobro. Najveća podrška mi je definitivno bila obitelj, odnosno ženska strana obitelji, a to je mama. Ona je bila tu za mene podrška i financijski sa zapravo cijenom svih tih proizvoda i tretmana na koje sam trebala ići, ali isto naravno psihološka podrška i tu je bila za mene kad sam se osjećala nekako najniže moguće. Moja njega kože se sastojala od nekoliko koraka, a najvažnija je bila naravno hidratacija i dobro čišćenje lica. Ne bih mogla reći da mi je drago što sam imala akne, ali definitivno mi je podiglo samopouzdanje i tu vjeru u sebe. I svakako vjerujem da sam naučila puno više nego što bih ikad naučila o njezi kože, zdravoj prehrani i utjecaju stresa na samu kožu da uopće nisam imala akne. Nove navike koje imam su da pazim na razinu stresa. Pazim i na sve sastojke koje unosim u svoje tijelo i da jedem najzdraviju moguću hranu, koliko je to moguće. Osim toga koristim najkvalitetniju kozmetiku koju si mogu priuštiti, idem na tretmane i generalno kontroliram svoju razinu stresa. Zdravlje kreće iznutra. Koliko smo zdravi iznutra i koliko su zdrava naša crijeva, toliko smo lijepi i zdravi izvana. To je preduvjet za lijepi, blistavi ten, čistu kožu bez akni. Današnji užurbani način života ne dozvoljava nam da čujemo svoje tijelo, da vidimo ono što nam nedostaje i ono što nam fali. Najčešće tek čujemo u onom trenutku kad vidimo problem. Da li je to suha koža, da li je to dehidrirana koža ili da li je to nečista koža s aknama. U tom trenutku osvještavamo sve svoje probleme. Krenimo prije svega sa hidracijom, pijemo kvalitetnu vodu tijekom cijelog dana i vodimo računa o onome što je na našem tanjuru. U rješavanju problema s aknama, dermatolozi i nutricionisti su osobe koje će vam pružiti rješenje. Pravilno i balansirana prehrana uz adekvatnu pripadajuću njegu određenih proizvoda koje vam propisuje dermatolog, doći ćete sigurno ka cilju svome rješenju. Ako i vi imate problem kao i ja, sudjelujte u Eucerin nagradnom natječaju koji će vam pomoći u borbi protiv akne.